Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nalazimo se na pruzi ovdje u zagrebačkom naselju Trnava, neposredno u blizini mjesta gdje su u razmaku od manje od jedan dan stradala dva studenta, 2000. i 2001. godište. Stradali su ovdje gotovo na istoj lokaciji na željezničkoj pruzi u Branimirovoj ulici, a uzrok njihove smrti najvjerojatnije je strujni udar. Ova velika tragedija šokirala je čitav Zagreb, a pogotovo studente fakulteta Hrvatski studiji s kojima smo pričali, koji su u potpunom šoku jer su u razmaku od samo jednog dana izgubila dva omiljena kolega koje opisuju kao vedre, nasmijane mladiće koji su bili uvijek spremni pomoći i bili su osim toga i vrhunski studenti. Podsjetimo, najprije se ovih dana u medijima pojavila informacija da je u srijedu nestao 20-godišnji student Nikola Mihael Sušec, te se za njim tragalo. Njegovo beživotno tijelo, nažalost, pronađeno je jučer oko 7 sati ovdje na željezničkoj pruzi na Trnavi, izvijestila je zagrebačka policija. Njegov kolega Jerko Kučić, kako kaže policija, sa još dvojicom studenata otišli su u potragu za svojim nestalim kolegom, te su i oni, te u pokušaju da ga nađe, stradao i Jerko. Obojica mladića stradala su zbog strujnog udara jer su se popela na ove tu vagone koje gledate. Stoga apeliramo, a apeliraju i Hrvatske željeznice i zagrebačka policija i vatrogasci, kako se ni u kojem slučaju ne smijete penjati na vagone jer su opasni po život, kao što je današnji tragični slučaj i pokazao. Policija je izvijestila da je dolaskom do mjesta događaja Jerko, 22-godišnji Jerko, se popeo na vagon i smrtno stradao. Obavljenim očevidom utvrđeno je da je smrt nastupila kao posljedica strujnog udara visokog napona. Tijelo je prevezeno na Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku, javili su iz Policijske uprave Zagrebačke. Smrt dvojice studenata potvrdili su i na društvenim mrežama Fakulteta Hrvatskih studija, gdje su oboje studirali filozofiju i kroatologiju. Dekan Fakulteta Hrvatskih studija obavještava da je izvrstan student prve godine kroatologije i filozofije i kulture Fakulteta Hrvatskih studija useljenik u Hrvatsku Nikola Mihael Sušec tragično stradao u Zagrebu u srijedu 16. ožujka u 21. godini života. Rođen je u Eugenu na zapadu Savezne američke države Oregon 13. studenog 2001. Završio je s izvrsnim uspjehom katoličku srednju školu otaca Marista u Eugenu i upisao se na naš fakultet kao pripadnik hrvatskog iseljeništva u SAD-u u kvoti Hrvatska izvan RH. U prvom semestru stekao je 34 boda po ECTS-u s prosječnom ocjenom 4,5. Pamtit ćemo njegov vedar lik, ljudskost, susretljivost, komunikativnost, srčanost i domoljubje. Fakultetska zajednica izražava sućut njegovom tati Josipu i majci Heidi Melindi. Počiva u miru Božjem, stoji u prvoj objavi koja se pojavila danas na službenim Facebook stranicama Hrvatskog studija. Iznad Hrvatskih studija, iznad same zgrade fakulteta tu na kampusu Borongaj izvješena je crna zastava, a na vratima su osmrtnice dvojice tragično stradalih mladića u ovoj nevjerojatnoj tragediji koja je pogodila Zagreb. Studentima su danas prekinuta sva predavanja, a kako nam je rekao dekan u našem razgovoru, u idućim danima dostupna će im biti i psihološka pomoć, kao i osoblju fakulteta. Također,
upozorili su nas i na ovaj prijelaz tračnica, jer ovdje iz onog smjera ide jedna stazica s kojom se dolazi preko na mjesto, na fakultet, ali da bi se tu došlo mora se preći pruga koja je na ovom mjestu izuzetno opasna. Večernji list više puta pisao o ovom strašno opasnom pješačkom prelazu preko pruge i više se puta apeliralo da se osigura nekakav bolji prijelaz ovdje u blizini fakulteta. Međutim, još uvijek se nije reagiralo na te apele. I strašno je da što je moralo doći do ovakve tragedije kako bi se nešto učinilo. Studenti s kojima smo pričali u potpunom su šoku. Mnogi od njih plaću. Ova strašna tragedija ostavila ih je bez riječi. Zbog toga još jednom apeliramo na građane i mi kako da se ne penju na vagone, jer su vagoni pod naponom i opasni po život. I zbog nepažnje prekinuta su dva mlada života. Više o samom slučaju, ovom zaista tragičnom, strašnom slučaju, čitajte u Večernjem listu i pratite na portalu Večernji.hr.